okolina Filaha u austrijskoj regiji Koruška. Sve je počelo u srijedu u 2 sata i 30 minuta ujutro. Voda je nosila sve i nije se zaustavila 12 sati. Jedna osoba je preminula. Stanovnici ovakvo vrijeme ne pamte. Prvi put je bilo ovako. Proteklih godina voda je ostajala na drugom brijegu rijeke. Sada je prvi put prešla na ovu stranu. Bilo je užasno. Loše vrijeme nas je zahvatilo tokom noći i nismo mogli zamisliti da je nešto ovako moguće. Toliko vode nikad nije stiglo do naše kuće. U prizemlju je razina vode bila više od metar, ali je njena porodica imala sreću u nesreći da se ne moraju seliti. Poplava je uništila značajan dio infrastrukture u selu. Stvari koje vidite iza mene nisu za upotrebu i tu nije moguće živjeti. Morali smo se preseliti na drugi i treći sprat. To je naša prednost jer možemo normalno živjeti gore. Kuća gospođe Karim bila je najviše oštećena od svih zgrada u Trefenu jer je većina vode prešla na desni breg rečice Trefnerbach. Pomoć je stigla tek nakon 24 sata. U selima u okolini Trefena bilo je odsječeno više tisuća ljudi. Pomoć je stizala samo putem helikoptera. I dan nakon poplava aktivan je dobar dio spasilačkih ekipa. Today we have at about 500 people here. Danas ovdje imamo gotovo 500 pripadnika vatrogasnih službi, Crvenog križa i vojske, ali nam pomažu i ljudi iz javne uprave i lokalnih zajednica Koruške. Osim toga, dodatnih 150 ljudi rješava probleme s napajanjem električnom energijom. Kaiser kaže da je riječ o jednoj od najvećih šteta nakon nevremena u njegovoj regiji, iako još nema tačnih procjena. S opozicijom ćemo na vanrednoj sjednici regionalne vlade uraditi sve što možemo. Raspravljat ćemo kako brzo pomoći i kako popraviti infrastrukturu. Na primjer, cesta koja povezuje sela Trefen i Arija uništena je u dužini 2,5 km. Škole u regiji su zatvorene, a vlasti procjenjuju da će se život normalizirati tek za nekoliko dana. Gašper Lubej, Al Jazeera, Trefen, Austrija.